Ostanite i dalje s nama, jer u nastavku donosimo odgovore na vaša pitanja. Vlasnica sam malog trgovačkog obrta i jedina zaposlena u njemu. Suprug me mijenja kad sam na FINI ili u nabavi. Na naplatnom uređaju sam stavila i njegovo ime ako bude potrebno izdati račun dok mene nema. Da li sam pravilno postupila ili je to prekršaj? Sukladno zakonu o obrtu, članovi obiteljskog domaćinstva, bračni drug, djeca, roditelji, usvojenici i usvojitelji, pastorčad te osobe koje je obrtnik dužan uzdržavati, mogu u obavljanju obrta pomagati obrtniku bez zasnivanja radnog odnosa. Pojam pomaganje podrazumijeva povremenu ispomoć, a ne trajno obavljanje djelatnosti obrta. Prilikom pomaganja članovi porodičnog domaćinstva ne ostvaruju pravo na mirovinsko i zdravstveno osiguranje. Što se tiče fiskalizacije, član obitelji koji pomaže u obrtu također može biti prijavljen kao operater na fiskalnom uređaju, tako da gospođa iz upita nije pogriješila što je prijavila njegovo ime.